Dakle, danas u Parku Mlaka se održava manifestacija povodom Dana zdravih gradova i povodom Dana debljine u organizaciji grada Rijeke, Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Primorsko-goranske županije, Medicinskog fakulteta, Fakulteta zdravstvenih studija, Društva za zaštitu životinja i još drugih koji sudjeluju u današnjim manifestacijama. Dakle, ova manifestacija je zapravo jedan trenutak kada možemo obilježiti Dan zdravih gradova i zapravo nekako predstaviti naš rad i kroz projekt Rijeka zdravi grad i na neki način približiti građanima ono što radimo, a to je zapravo poticanje zdravlja i poticanje zdravih načina života za sve u gradu. Danas se u sklopu nacionalnog programa Živjeti zdravo obilježava Europski dan borbe protiv debljine i Dan zdravih gradova. Cilj ovog nacionalnog programa je promovirati zdrave stilove života, pa upravo radi toga i obilježavamo današnji dan, u biti Europski dan borbe protiv debljine, koji isto tako se provođenjem zdravih stilova života od najranije dobi može spriječiti, dakle, nastanak dijabetesa tipa 2, koji je, dakle, jedan od posljedica povećane tjelesne težine, odnosno debljine, a sama debljina u biti predstavlja rizični faktor za nastanak mase kroničnih nezaraznih bolesti. Kažem, najvećim postotkom se povezuje sa dijabetesom tipa 2 koji poprima u biti evropske razmjere u našem državi, odnosno Europi. Idemo sad od natrag prema naprijed. Organizirat će se vježbanje za osobe starije životne dobi. Znači, pokazat će se načini kako svatko može odvojiti za sebe par minuta tijekom dana i održati svoje tijelo u dobroj fizičkoj i psihičkoj kondiciji. Osim toga, Društvo za zaštitu životinja upoznat će djecu i sa onim dijelom, dakle, povezivanja ljudi i životinja kroz edukaciju kako, dakle, pristupiti životinji, odnosno kako zaštititi okoliš od onog, dakle, izmeta životinskog. Dakle, to je Društvo za zaštitu životinja. Zatim tu nam studenti Medicinskog fakulteta i Fakulteta za zdravstvene studije mjere našim osobama najčešće starije životne dobi tjelesnu težinu, odnosno krvni tlak, mjerit će se i jačina stiska. Dakle, sve će to ukazivati na neko njihovo fizičko stanje i, dakle, savjetima zdravstvenim ukazati na koji način svoje zdravlje mogu učiniti još bolje. Evo, Društvo za zaštitu životinja Rijeka u protekle 2 godine održava radionice Male tajne za sretne njuškice. Danas ćemo također isto održati jednu radionicu koja će se zapravo baviti odgovornim ponašanjem prema životinjama, ponajprije psima. Tako da će danas učenici drugih razreda učiti kako biti siguran u blizini psa. Onda ćemo učiti koja je to hrana zdrava za pse, a koja nije. I također pozabavit ćemo se jednom jako važnom temom, a to je kupljenje izmeta iza naših pasa. Tako da ćemo mi onda danas zapravo i dijeliti od projekta Zdravi grad jedan sakupljač hakice koji također ima i svjetlo, tako da nema ni po mraku isprike zašto ne kupimo za našim psima. Eto, projekt podupire Dogs Trust od 2017. godine. U zadnje 2 godine u školama i vrtićima je prisustvovalo više od 4000 djece na radionicama, tako da nadamo se danas dobroj zabavi.